Za dva mjeseca dolazi nam najdraži gost, mjesec Ramazan i post u njemu koji je i jedan od pet temeljnih islamskih šartova. Mubarek dan i noći koju i najavljuju ovako važnog i dragog nam musafira već su na pragu. Mubarek dan i noći koji nose radosne vijesti i podsjećaju nas na dolazak Mubarek Ramazana je mjesec Ređep ili Učajluci. Večeras jeste prvi u nizu, inša Allahu Teala, koji nam dolazi sa akšamskim ezanom. Mubarek mjesec Ređep, za koje poslanik alejsalatu vesselam činio dovu riječima Allahumme barik lana fi Ređebe ve Šaban ve belligh Ramadan, gospodaru naš, blagoslovi nas u Mubarek mjesecu Ređebu i Šabanu i daj nam snage, moći, zdravlja, vole, kuveta da dočekamo Mubarek mjesec Ramazan. Mubarek mjesec Ređeb i nastupajući poslije njega Šaban jesu najbolji vjesnici, nagovjestitelji Mubarek mjesecu Ramazanu i ovo je najbolja prilika da se polako pripremamo za doček najodabranije gosta Mubarek mjeseca Ramazana kako bi inša Allahu Teala spremni sa svim ibadetima, ibadetom posta, ibadetom namazi, ibadetom učenja Kur'ana dočekali, inša Allahu Teala, čistih duša, Mubarek mjesec Ramazan. Praksa koju vjernici praktikuju u ovim Mubarek mjesecima je post ponedjeljkom i četvrtkom kako bi se pripremili za dolazeći mjesec Ramazan. Da bi se vjernik pripremio za nastupanje Mubarek mjesec Ramazan, on će prije svega pokušati da se putem posta pripremi, a zatim putem namaza, putem učenja Kur'ana, da se duhovno pripremi sebe, svoj razum, svoj mentalitet, svoj sklop, svoju dušu za doček Mubarek mjesec Ramazana, jer i ove godine Mubarek mjesec Ramazan nam dolazi u ljetnjem periodu kada su dani dugi i zato da bi se uhvatili u koštac sa tim dugim danima, čovjek se mora normalno pripremiti, a ne govoriti sebi kako su dugi i teški letnji dani za post i na taj način odustati od ibadeta uzvišnom gospodaru Allahu Dželešanu. Efendija Crnovršanin dodaje da je ovo najbolja prilika za vjernike kako bi se u naredna dva mjeseca pripremili za mjesec Ramazan.